i privjesci. Najčešće ćete vidjeti nakit izrađen upravo od njih, ali ne i kod Sanje, nezaposlene profesorice likovne umjetnosti. Ona će nakit stvoriti od dioptrijskih stakala. Ta stakla otkupljujem. To je industrijski višak. Znači, industrijski višak, recimo, ili nekakvi lomovi, kao što je kod ovih naočala, od prijatelja. U početku sam nabavljala od prijatelja, prijateljica, svi su mi morali nositi stakla doma, znači naočale, ja bi to vadila i pokušavala nešto sastaviti. Debljina stakla često joj probudi ideju kakav bi oblik mogla izraditi. Da ih ne zaboravi, sve ideje nacrta. Sad skiciram oblik koji moram izrezati i iza toga idemo na stroj koji će nam izbrusiti željeni oblik, ali tu nije kraj. Znači vidjet ćemo dio po dio šta se onda dešava i šta ja još moram raditi. U izradi nakita pomažu joj strojevi. Bez njih njene leće ne bi dobile novu funkciju. Prvi uređaj centrira leću, nakon čega slijedi brušenje. Evo sad je centrirana lećica, naljepnica je na njoj, možemo krenuti raditi dalje. Sad sam željeni oblik zadala i sad ćemo pokrenuti stroj koji će nam izbrusiti taj osnovni zadani oblik. Proces brušenja i poliranja leće traje nekoliko minuta. Sanja je probala i ručno piliti leću, no nije dobila gladak privjesak, zato se nastavila služiti strojevima. Evo ga, ovo je izbrušeno zadani oblik koji smo crtali na šablonu. Moram skinuti naljepnicu, dobro očistiti sad taj naš privjesak i dalje obrađivati. Sada se leća opet vraća u Sanjine ruke. Klješta, rašpa za nokte i krpica dioptrijskoj leći daju završni sjaj. Ovaj željeni oblik sam morala očistiti, rubove obraditi da nisu oštri, da ne bi došlo do pucanja, odnosno da se ne okrhne koji dio. Iza toga znači stavljanje kopčice. Na svaki primjerak stavljam kopčicu od medicinskog čelika i onda znači mjerenje lančića, priprema, znači vadim si iz kutije kopčice, lančić, moram ga odrezati, izmjeriti, sastaviti i u principu to je to. Dužina lančića, oblik privjeska ili naušnice izrađuje po narudžbi. Veća prodaja omogućit će joj da proširi svoju ponudu. Planiram dječju kolekciju od koje već imam nekoliko izrađenih i gotovih znači, ogrlica. Planiram raditi nešto slično, ajmo reći kao pod liniju ove, ali ćemo vidjeti sad naravno kako će se kretati, kako će biti prodaja, zainteresiranost ljudi. Sličnog materijala, ali ne znači naočalne leće. Ovakvo recikliranje dioptrijskih naočala jedinstveno je u svijetu. Posebno Sanjine kolekcije je i fotonakit koji ovisno o okruženju u kojem se nalazi mijenja boju. Kako bi sva njezina stakla bila nosiva, potrebni su joj i drugi detalji. Kopčice, lančiće nabavljam u hobi dućanima u Zagrebu. Odabrala sam dva. Uvijek volim kupiti malo skuplji lančić, ali da je antialergijski. Znači, medicinski čelik kupujemo, u svakom unikati svi, unikatne ogrlice imaju sve, znači lančić i kopčicu od medicinskog čelika. Jednostavni geometrijski oblici i lakoća nakita neka su od glavnih obilježja, a kreativnost glavni pokretač ove male zagrebačke kućne manufakture.